Bog društvo! Dobrodošli u ovu nekakvu online učionicu, ajmo to tako reći, putem koje želim ponoviti zapravo ono što smo mi naučili na satu, pa kako bi vam bilo lakše pripremiti za praktičnu provjeru i za pisani ispit. Dobrodošli u moju radnu sobu i danas ćemo napraviti nešto malo, neki podsjetnik ono svega što smo naučili na satu. I mislim da će vam biti onda zbog toga malo možda lakše. Naravno, ako opet sjednete i pogledate i isprobate sve ono što ja danas tu pokažem i isprobate vi samostalno, bilo u školi kad nastava počne ili kod kuće ako imate mogućnost korištenja računala, odnosno imate Excel koji vam je besplatan u Office 365, tako da imate ga svakako. Ok, evo ja sam pripremila jednu jednostavnu tablicu koja se bavi isto nekakvim ocjenama, odnosno nekakvim brojčanim vrijednostima koje trebamo nešto izračunati, ali trebamo i urediti samu tablicu. Pa evo, kao što vjerojatno tu vidite negdje, dosta su ove ćelije nepregledne i nečitke, znači morat ćemo ponoviti onu orijentaciju teksta, odnosno sužavanje, odnosno raširiti ove stupce, pošto je ovaj dosta tu ovako malo uski i ostalo. Dobro? Pa ono što ću ja prvo napraviti i što će vam biti vjerojatno neki od prvih zadataka u vašoj praktičnoj provjeri je to da si prilagodim širinu ovih stupaca da mi budu svi jednaki. Pa na koji način to napravimo, to smo pokazali na satu, ali pa evo još jednom da ponovim. Znači označit ću sve stupce, znači gore u njihovim zaglavljima, znači ova slova konkretno, i onda ću proširiti barem jednog. Kako proširim, dođem mišem između oznake dvaju stupaca i pomaknem koliko želim. Na taj način će mi se jednoliko raspodijeliti ovi stupci, do toga što sam označila sve, znači sve stupce gdje se njim pišu predmeti, pa sam onda mogla to napraviti tako jednoliko. Sad vidim da mi je ovaj tu dio, znači hrvatski mi je poravnano nekak bez veze, znači gore vidim poravnanja mojih vrijednosti ćelija, pa ja ću si malo i to posložiti. Znači gore ove zaglavlja ću si poravnati u sredinu i u sredinu vertikalno, znači da mi na sredinu ćelije po visini stoje. Malo ovako čudno izgleda, ali sve ok. Dalje, ove tu nekakve riječi pišu, pa dosta je, recimo, zbroj ocjena još da se pročitati, ali ovo tu je ružno. Ja želim da mi to stoji vertikalno, taj tekst, znači da oko mi to piše, da se na to mogu okrenuti tekst kako želim. Pa opet označit ću ono što želim promijeniti. I sad mogu ići na dva načina putem desne tipke miša, ali imam i jednu ikonu koja mi se gore pojavlja, ovo slovo AB sa strelicom prema gore, pa ću se iskoristiti tu naredbu jer mi je s njom puno lakše i brže to napraviti. Znači pritisnut ću na nju i da mi piše oblikuj poravnanje ćelija, pa to je ono upravo što meni treba. I ja želim, znači putem ovog mog dijaloškog okvira, želim svoj tekst okrenuti skroz okomito. Pa to ću napraviti, znači da pomaknem ovaj kao satić, kako smo rekli, znači gore prema vrhu, tako da tekst stoji ovako okomito kao na primjeru. I u redu, u tom slučaju mi se taj tekst okrene okomito onako kao što sam i htjela. E sad, ono što još želim, da malo su mi previsoki mi cijeli taj redak, nema smisla, jer pogotovo kod ovih tu je onako bez veze to izgleda. Pa mislim da mi to stane u dva retka, pa želim da mi tekst piše u dva retka kao ovdje, znači broj negativnih ocjena u novom redu, da tu više ne stane. Opet označit ću to sve i prelamanje teksta uključiti, znači ovaj A, B, odnosno C prelazi u novi red. Vidite i ova pomoć koja se pojavljuje, znači da vrlo dugi tekst prelomi se u više redaka, odnosno prelomi se onaj dio teksta koji se ne vidi u novi red, tako da bi ga bolje vidjeli. I onda želim si ja cijeli taj moj redak prvi, jer mi je preširoki, malo suziti. Pa opet to napravim kao i kod stupaca, budući da ovdje označavam samo taj redak, njega ću malo suziti. Ok. A ove tu želim samo malo proširiti da budu pregledni. Evo, i dobila sam malo uredniju tu moju skupa tablicu. Ispod imam pak opet nekakve vrijednosti koje trebam izračunati.
Pa ovako samo po sebi djeluje dosta, ne znam na što se odnosi ovo obrobit i slično, pa ja želim da bi to sve skupa bude uokvireno. Znači ovaj tu dio će mi prebrojavati koliko je odličnih ocjena, koliko je vrlo dobrih, koliko je dovoljnih, koliko je dobrih, dovoljnih i koliko je nedovoljnih. Znači za svaki ovaj stupac. Pa ja si to želim sve skupa urediti na takav način. Poznačit ću cijelu tu moju tablicu gdje bi trebala ona biti. Desna tipka miša, oblikuj ćelije i sad se idem poigrati sa obrobima. Obrobi meni trebaju, pa evo ja želim da mi bude nekakav vanjski obrub malo deblji. Znači odabrat ću ovu srednje deblju crtu. Reći da mi to budu vanjski obrobi. A unutarnja crta želim da budu ovi manji, pa ću onda staviti znači, unutarnju crtu, ovu običnu tanku crtu. Znači vidim, vanjski obrob mi je ova široka crta, a unutarnji su mi tanka. I u redu. Pa to je ono zapravo što želim. Jedino još ja želim da mi se ovaj tu dio, znači gdje će mi biti konkretni brojevi, odijeli sa debljom crtom, znači da ova tu crta bude malo deblja, pa to ću opet napraviti tako da označim ovaj dio i sad mi je ova crta postala zapravo vanjski obrub moje tablice, pa opet ću si to urediti na način da odaberem tu deblju crtu i kliknem na onu koja mi treba. Vidim da mi je to ova tu, znači skroz desna, pa to je upravo meni tu na primjeru. I u redu. Na taj način sam dobila rešetku moje tablice. Opet mogu si malo proširiti da malo to ljepše sve skupa izgleda. I sad ponovit ću to isto uređenje i ovdje. Ok, označim, desna tipka miša, oblikuj ćelije, deblja crta, vanjski rub, tanja crta, unutarnji. Sad nema one cijele rešetke jer tu vidim da su mi samo stupci. I u redu. I sad još želim samo ovaj tu deblji dio. Desna tipka miša, oblikuj ćelije, deblja crta, ova skroz lijeva. I u redu. I dobila sam čist ljepše oblikovanje moje tablice. Ok, piše prosjek razreda. Prosjek razreda će nam biti vjerojatno jedna vrijednost. Pa onda mi treba biti samo jedna vrijednost te ćelije. Pa ja želim da to bude ovako piše preko svih ovih ćelija, da bude jedna velika ćelija koja će pisati prosjek cijelog mog razreda. Pa Excel je dobar po tom pitanju jer će nam uslišiti našu tu želju. Postoji naredba koja spaja te ćelije, znači sve one ćelije koje želim da se spoje u jednu veliku ćeliju, označim. Meni su to ove sve, jer želim da mi nekako to bude poravnato sve skupa. I imam naredbu koja veli spoj i centriraj. Znači kombinirat će i spojiti više ćelija u jednu veliku ćeliju i ujedno će ih poravnati u sredinu, tada to malo ljepše izgleda. Pa idemo se odabrati tu. Što se dogodilo? Vidim tu da mi je ćelija postala debela velika. Opet ću ju urediti tako da izgleda kao je ovaj iznad. Desna tipka miša, obliku ćelije. Sad, budući da nama imamo dvije ćelije zapravo, nama treba samo ova sa vanjskim i unutarnjim. Jer ova tu crta će mi biti isto tako deblja kak i ova, to je ova tu. Ok, i u redu. I dobila sam moju tablicu. Svake od ovih nekakvih ostalih ćelija su prazne kao što vidimo i želim za svake od njih nešto izračunati. Pa sad prva ćelija prvi stupac koji piše prazan, piše da je to zbroj ocjena, pa piše zbroj sve ocjene za pojedinog učenika. Znači trebamo koristiti nekakvu funkciju koja će zbrojiti ocjene ovog učenika, znači po svim predmetima. Pa mi smo sreće Bog učili nekakve funkcije, pa najjednostavnija funkcija koju uvijek najčešće se zapravo koristi unutar Excela je funkcija sum. Napomenuli smo da svaka funkcija počinje sa znakom jednakosti, pa time ću ja početi i svoju. Znači jednako sum, otvorim zagradu i onda ću si označiti one ćelije koje mi trebaju. Meni u ovom slučaju trebaju sve ove ćelije, znači ocjena za ovu učenicu po svim ovim predmetima. Znači to je raspon tih mojih ćelija. Zatvorit ću zagradu i enter. Ponovit ću još jednom pa ću sljedeću onda kopirati. Znači znak jednakosti, funkcija sum, otvorim zagradu,
treba mi raspon brojeva, zatvorim zagradu i enter. Sad, budući da funkcije se unutar Excela mogu kopirati, ja se to mogu skopirati na sve ove ostale, zbog toga što će mi se automatski izračunati dobar zbroj na kraju za sve ove učenike. Sad, sljedeći stupac koji nam nešto trebamo izračunati u njemu je broj negativnih ocjena. Pa ako malo razmislim, što mi treba sad u tim ćelijama izračunavati? Pa negativne ocjene su jedinice. Znači trebalo bi izračunati koliko jedinica ima ova učenica, odnosno ovaj učenik i tako dalje. Znači za svakog od njih koliko ima jedinica. Pa ako se pitam koliko, znači da trebam nešto prebrojavati. Pa postoji ona funkcija count, ako se sjećamo. Međutim, nama ova funkcija nije jednostavna i osim samog prebrojavanja moramo imati uvjet, zbog toga što ne prebrojavam sve ocjene, nego samo jedinice. Znači počinjem sa funkcijom count. Međutim, sami count mi nije dovoljan. Trebam i nekakav uvjet. Pa uvjet nam ima funkcija if, rekli smo. Znači u tom slučaju ću dobiti kombiniranu funkciju count, prebroji i uvjet, znači ako. Znači prebroj ako je nešto točno. Znači u ovom našem slučaju se prebrojavaju samo one ćelije koje imaju vrijednost 1. Pa idemo se to napraviti. Znači count if nam je funkcija. Otvorim zagradu. Označim raspon koji mi je potreban. Vidimo to i u ovoj dolje maloj pomoći. Pa točka zarez da bi dobila sljedeći argument funkcije. Znači to nam je ovaj naš kriterij. I u našem slučaju kriterij nam je vrijednost 1. Zatvorim zagradu i enter. I sad to mogu skopirati za sve ove ostale. Idemo na brzinu samo provjeriti jer nema puno ocjena. Naša učenica Elizabeta ima ocjenu 1 iz njemačkog jezika i iz prirode. Znači ukupni broj negativnih ocjena je 2. Crtnjak Filip ima 1, to nam je točno. Tomislav ima 1 i Maja ima 2, znači opet je rezultat točan. Ok, sljedeće što nam je potrebno je nekakva prosječna ocjena. Piše u zadatku, izračunaj prosječnu ocjenu za pojedinog učenika. Znači za svakog od njih trebamo izračunati prosjek njegovih ocjena sa jednostavnom funkcijom average, ako se sjećamo. Pa idemo se to započeti. Počnemo opet sa znakom jednakosti. I naziv funkcije. Pazite da točno pišete. I ono što mi samo moje funkcije treba mi brojeve, odnosno nekakav raspon brojeva iz kojih se uzima nekakav prosjek. Pa nama su to ove ocjene naših predmeta. Zatvorim zagradu i enter. Dobit ću prosječnu ocjenu koju opet mogu kopirati na sve ostale ćelije. Taj me prosjek ocjena mogu zaokružiti na jednu ili više decimala, ovisi koliko mi treba, odnosno koliko mi je zadano u nekakvom zadatku. Kod mene je tu u ovom slučaju zaokruženo na 3 decimale, međutim, naravno to mogu mijenjati. Gore u grupi naredbi broj imamo povećaj, odnosno smanji broj decimala, pa ja želim u našem slučaju da se ova prosječna ocjena zaokruži na 2 decimale. U tom slučaju ću pritisnuti ovu naredbu smanji broj decimala da dobijem 2. Zadnji stupac ove tablice kaže da izračunaj koliko je ukupno pojedini učenik izostao s nastave. Znači imamo nekakve opravdane i neopravdane izostanke, pa trebamo izračunati koliko je učenik izostao, pa to ćemo jednostavno napraviti tako da svaku od ovih 2 ćelije zbrojimo u pojedinom retku. Pa idemo to napraviti. Opet funkcije su raspon i to je to. Samo kopiram ćelije i gotova sam. Evo, znači ovaj prvi nekakav veći dio zadatka je zapravo sa ovim i riješen. Ono čime ćemo se malo više pozabaviti, recimo više, je ovaj dio koji se bavi koliko je odličnih, vrlo dobrih, dovoljnih i nedovoljnih ocjena iz pojedinog predmeta. Pa to je zadatak jako sličan onome što smo radili. Znači bavimo se ovim tu brojevima i trebamo za svaki od njih, odnosno za svaki od predmeta,
odrediti koliko je odličnih, koliko je tako dalje, tako dalje. Dobro. Pa opet koristimo ako se sjećate, ako zaključujete dobro, a vjerojatno da. Slično kao i tu kod broj negativnih ocjena. Znači, treba mi koliko je meni odličnih učenika iz hrvatskog jezika, pa opet trebam ih prebrojiti po nekakvom uvjetu. Pa stavit ću si opet funkciju count if. Prebroj što? Pa prebrojit ćemo ove ocjene, znači za hrvatski jezik, po nekakvom rasponu, po nekakvom kriteriju, a nama kriteriji, pošto radimo od samo odlične ocjene, kriterij je 5. Zatvorim zagradu i enter. E sad, ja bi to mogla kopirati, međutim moram napraviti jednu ključnu stvar prije toga, a to su one naše apsolutne adrese. Ako ih se sjećamo, njih smo malo se pozabavili, rekli smo da svaka od ovih ćelija ima svoju adresu. Adresu vidimo u gornjem lijevom kutu, znači u ovom dijelu za adrese ćelija. E sad, budući da naše tu adrese našeg raspona kreću od C2 pa do C5 za hrvatski jezik, odnosno D, E, F, G, H i J za ostale predmete, ali sam je broj redaka isti. Pa onda u tom slučaju moramo koristiti one naše ne apsolutne adrese, već mješovite adrese. Zbog toga što ja želim da mi je moguće kopirati po stupcima i da mi se mijenjaju nazivi stupaca, ali želim fiksne brojeve redaka. Pa onda u tom slučaju si moram malo modificirati moju funkciju. Pa u samoj funkciji, ako dva put pritisnemo nju, bi se pojavi opet sama funkcija da ju mogu mijenjati. Znači, rekli smo da stupce ostavljamo ne apsolutne, odnosno želimo ih da ostanu relativni, međutim mi želimo apsolutne retke. Po tom slučaju ću ispred, u ovom slučaju broja 2, staviti znak $. I opet, znači do kraja, kraj mi je C5, ali opet C ne mijenjam u apsolutno, ostaje relativna, ali moram zaključati, ajmo to tako reći, ovu našu peticu, pa ću peticu staviti kao apsolutno. I enter. U tom slučaju, znači opet zbroj, mislim, rezultat mi je točan, zbog toga što, ajde, ovo iz hrvatskog nitko nema peticu, što je malo tužno, ali idemo vidjeti hoće li se to dogoditi za ostale predmete, hoće li, na primjer, tu u matematici se pojaviti nekakva tu jedinica, jer imamo jednu peticu, odnosno za njemački hoće li to biti 3 i tako dalje. Pa idemo vidjeti. Jubi, uspjeli smo. Znači, naša ćelija je uspješno, odnosno naša funkcija je uspješno kopirana. Sad neka sam zamara ovaj tu dio, ponovit ćemo još jedan put to oblikovanje ćelija, pa ćemo ih pobojati onako kako trebaju, odnosno pa ćemo im staviti obrobe kako trebaju biti. Ok, ono što mogu napraviti je mogu kopirati tu funkciju i dolje. Međutim, ako pogledam tu kod dobar, iznos mi nije točan zbog toga što, pogađate, imamo krivi uvjet. Znači konkretno kod četvorke moramo samo promijeniti ovu peticu u 4, jer tražimo četvorke. Kod trojke moramo promijeniti u trojku. Kod dvojki u dvojku. I kod jedinica u jedinicu. I sada ih mogu kopirati skroz desno. Svakoj od njih. I taj dio zadatka riješen. Znači samo na brzinu da provjerimo. Evo, dvojki, koliko je dvojki, želim prebrojati dvojke po našim predmetima. Dvojke i imamo tu nijednu, to je točno, nijednu točno, nijednu točno, nijednu točno, tu ih imamo 3, to je točno, tu je samo jedna, tu su 2 i tu su opet 3. Znači, naš izračun je točan. Idemo samo popraviti ovu tablicu kako je zbog kopiranja se promijenila.
Znači, što moramo maknuti? Maknuti ovu debelu crtu iznutra i staviti debeli obrub izvana jer vidim da mi je tu postao tanki. Pa idemo se to prvo napraviti. Znači, vanjski debeli obrub i tanja unutarnja crta. I to je to. To je tablica uspješno popravljena. Ok, sljedeće što moramo napraviti u zadatku je prosjek po predmetu. Znači, za svaki od ovih predmeta trebamo izračunati prosječnu ocjenu. Pa to nam je naša draga funkcija average. Average. E sad čega? Znači, ovog ne, naravno, nego ovih ocjena originalnih. I zatvorim zagradu i samo ju skopiram funkciju. E sad, prosjeci su svakakvi. Ako opet prvo popravim ove moje ćelije, znači rekli smo vanjski i tanji unutarnji, u redu. Vidim da imam svakakve decimale, ja želim na 2 decimale sve, označim cijeli taj redak sa ocjenama i stavit ću povećaj broj decimala na 2. Tako da imam 300 da piše, odnosno 400. Ok, to je što se tiče toga. I zadnje što moramo napraviti je prosjek razreda. Tu napravili prosjek razreda, trebamo izračunati znači prosječne ocjene od prosječnih ocjena. To je jedan pristup. Ili možemo izračunati prosjek od ovih svih ocjena. Znači 2 su moguća načina, pa ja ću pokazati oba. Znači, u svakom slučaju koristimo funkciju average. Pa što ću napraviti? Uzeti funkciju i označiti ove prosjeke. To je jedan način. Dobit ću 2,69. Ja ću samo tu sa strane izračunati čisto da vidite da će doći isti rezultat. Drugi način je da uzmem prosjek svih ovih ocjena gore. Dobro, nije 69 jer je veći broj decimala, pa jednostavno to riješim ako smanjim broj decimala. I dobijem isti rezultat. Znači, koji god od 2 načina koristimo, u ovom slučaju, znači prosjek ocjena ovih prosječnih ocjena ili prosjek svih ocjena zajedno. Svejedno. E sad, ono što će nam zadatak vjerojatno tražiti, da napravimo nekakav graf iz svih ovih podataka. Pa ja želim graf iz ovih podataka ocjena po svakom od predmetu. Želim znači da graf ima skalu od 1 do 5, naravno da nije nekakav stotina i ne znam čega. Znači, a dolje da su mi ocjene po predmetu, znači da vidim kako se kreće taj količina, ajmo reći, ocjena na nekakvom predmetu. Pa ono što mi treba, naravno, je taj moj skup podataka. Znači moramo označiti skup podataka od kojih želim napraviti nekakav graf. Pa označit ću te moje ocjene, umetanje i onda su mi tu grafikoni. Meni u ovom slučaju, odnosno meni u ovom, ajmo reći, zadatku treba stupčasti grafikon, pa to su mi ovi tu gore prvi i želim 2D obični stupčasti grafikon. U ovom slučaju je to ovaj tu. Dobila sam nekakav grafikon. E sad, po ovome mi apsolutno ništa nije jasno, pa naravno sad moram to urediti. Ako govorim, idem čisto probati ovako vidjeti o čem se radi u tom mom grafikonu. Vidim za početak da mi ova tu 6 vjerojatno ne treba, jer mi ne postoji ocjena 6. Trebam dodati naslov grafikona i urediti nekakvu moju legendu. Pa idemo čisto vidjeti o čemu se tu radi. Znači 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. To su vjerojatno meni 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Znači ovaj tu x os. Ova x os zapravo su meni predmeti. Y su mi naravno ocjene. A svaki od ovih boja je pojedini učenik. Znači da moram ovoj legendi pridodati vrijednost učenika, a dolje vrijednosti x osi, pa ja želim da umjesto 1, 3, 4, 5, 6, 7, 8 pišu ovi nazivi predmeta. Pa idemo se to pozabaviti. Pa za početak idem si popraviti taj moj naslov grafikona. Ću ga i napisat ću ocjene po predmetima.
Ok, dalje, znači mene malo tu muči moja y os koja mi kaže da mi ocjena ide do 6, što naravno nije istina, pa ćemo se to popraviti. Znači moramo označiti taj dio grafikona koji mi govori o osi y, desna tipka miša na nju, oblikovanje osi. Pojavit će mi se jedan ovakav mali pomoćni okvir i piše, znači minimalna mi je 0, što je ok, jer može biti neocijenjen učenik, pa onda nema ništa, ali maksimalna u ovom slučaju ne može biti 6, nego će biti 5. Dobro? Enter. I u ovom slučaju malo mi je to opet prčkano. Ja ne želim da mi se ove jedinice povećavaju za nekakvih 0,5, nego želim za 1. I ove na manje jedinice isto za 1. U ovom slučaju mi je to dobro. Imam y os koja ide od 0, odnosno znači ocjena 1 je najmanja, pa do 5. I sad mi se to malo prilagodilo. I povećanje mi je za 1, znači nije za onih 0 nešto. Ok, sljedeće što me bode u oči je ova moja x os. Znači tu su mi nekakve brojevi, ja želim to urediti, da mi tu pišu nekakve vrijednosti. Pa desna tipka miša, odabir podataka, budući da ne mogu to ići na oblikovanje osi pa da upisujem nekakve vrijednosti. Znači ne mogu, nemam niš. Idem desna tipka miša, odabir podataka. Onda će on mene pitati koji su to meni podaci. Pa nisu mi 1, 4, 5, 6, 7, 8, nego su mi, znači moram taj dio urediti s nečim. Pa ako tu kliknem uredi, traži me da označim koje su mi to vrijednosti, meni su to ove tu. I u redu. Sad vidim da mi je svaki od njih promijenio se. I u redu. I vidim da mi se to stvarno dogodilo. Da mi je kod hrvatskog imam njegove ocjene, znači tu su 1, 3, 3, 3, odnosno 3, 3, 3, 1, to je točno. Znači po predmetima su mi nekakve ocjene. E sad još jedno što me još muči u ovom grafikonu je ovo skup 1, skup 2, skup 3, skup 4. To su u našem slučaju učenici. Pa idemo si to samo još popraviti. Desna tipka miša. Opet ne mogu ići na oblikovanje legende jer nemam što oblikovati. Mogu jedino promijeniti da bude desno, lijevo, gore, dolje. Međutim, meni trebaju podaci. Znači pa idem na odabir podataka. U ovom slučaju ne bavim se ovom tu skupom, jer to sam već uredila, nego bavim se ovim tu. Znači moram to urediti. A sad, ono što je tu malo drugačije, da moram svaki od njih pojedinačno urediti, jer ne mogu opet označiti onako jednostavno kako što bi to bilo tamo. Ići ću na uredi i piše mi naziv skupa. Meni je to ova učenica. U redu. Drugi skup uredi, to je drugi učenik. Treći. I četvrti. I u redu. I sad vidim da za svakih od njih sam dobila njihove nazive. Ono što još zadnje želim napraviti, želim prikazati znači, izostanke mojih učenika. U tom slučaju ću koristiti ovaj ukupno stupac jer mi on govori o opravdanim i neopravdanim izostancima. Znači u ovom slučaju moram izračunati nekakve udjele. Pa ako stavim samo jednu tu ćeliju ispod i želim izračunati ukupni broj izostanaka za sve moje učenike, koji će naravno su. I dobit ću ukupno 211 izostanaka za cijeli razred. A tu desno želim izračunati nekakve udjele. Pa ću tu napisati udio. Naravno, opet ću si moj tekst okrenuti okomitom. Poravnati ga na sredinu i podebljati. Pa da ponovimo kako se računaju udjeli. Znači to nam je obična matematika. Obična matematika.
Pa udio nekog dijela u masi računamo jednostavnim dijeljenjem. Je tako? Ono što ja želim da mi još svakako ti moji udjeli budu ispisani u postocima. Pa ono što ću ja prvo napraviti, označit ću moje ćelije i stavit ću da bude u stilu postotka. Ništa se nije dogodilo, naravno, jer nemamo nikakve vrijednosti unutra, međutim vidjet ćete dok izračunamo. Kako računam udio ovog 15 u cijelom ovom svemu? Pa jednostavno, naravno, taj dio kroz sve. Ok, i to mi je 7%. Ja želim biti u mogućnosti kopirati ovu moju ćeliju na ove ostale. U tom slučaju moram koristiti naravno apsolutnu vrijednost ćelije u mojoj funkciji. U tom slučaju moram izmijeniti moju formulu. Znači ova ćelija mi se treba mijenjati, znači ova plava, dok ova crvena mora ostati fiksna, uvijek jedna ta ista. U tom slučaju ispred vrijednosti stupca i retka moram koristiti znak za apsolutnu vrijednost. Nama je to znak dolara. Naravno, iznos je isti, međutim kad kopiram, on se izračuna. E sad, na temelju tih podataka ja želim napraviti nekakav moj grafikon. To je samo bilo malo zadatak za vježbu nekakvih naših postotaka, odnosno nekakvih udjela. Malo da vam zakompliciram život. Ali i za izradu našeg tortnog grafikona. Jer smo rekli da nekakav tortni grafikon se koristi kad govorimo o nekakvim udjelima. Pa mi govorimo o udjelima izostanaka, u nekakvom ukupnom broju izostanaka. Naravno, ovo tu sve skupa zbrojim, trebam dobiti 100%, ne? Puni krug. U našem slučaju, u našem tortnom grafikonu. Pa idemo si napraviti tortni grafikon od tih naših postotaka. Označit ću te naše postotke, naš raspon brojeva, umetanje. Sada nam ne treba stupčasti ili nekakav drugi grafikon, treba nam tortni. I uzet ću ovaj osnovni tortni grafikon. Stavit ću si ga ovdje sa strane. Želim promijeniti naslov grafikona. Naslov grafikona će mi biti izostanci učenika. Naravno, opet vidim da mi ova moja legenda je zbrčkana. Znači 1, 3, 4. Meni trebaju naši učenici. Desna tipka miša. Odabir podataka. I sad si mogu, znači, ove podatke odabrati koje to želim. Isto kao i u našem linijskom grafikonu, idem na ikonu uredi. Odabrat ću naše nazive učenika i u redu. I opet u redu. Naravno, ako se to malo povećam, dobijem ih u jednom retku. Ja želim za svaki od njih da vidim, ok, označeni su bojom, ali želim i nekakav tu vrijednost na tom mom grafikonu, da vidim to onako od prve koji je to iznos, odnosno koji je to nekakav postotak. Kako ću to napraviti? Tako da dodam nekakve vrijednosti na sami grafikon. Postoji naravno jednostavna naredba za to. Desna tipka miša i dodaj natpise nad podacima. U tom slučaju dobit ću tu na taj naš tortni grafikon sa vrijednostima odgovarajućih udjela izostanaka u ukupnom broju izostanaka učenika. Evo, to bi bilo to. Takav nekakve zadatke možete očekivati na praktičnom radu. Nadam se da nije tak strašno i ne boli. Treba naravno sjesti i provježbati to sve skupa. Ja se nadam da će vam i ovakav video pomoći u nečemu takvom, znači u nekakvoj samostalnoj vježbi za izradu takvog zadatka. Neke stvari, naravno, još ćemo ponoviti na samom satu, međutim, naglašavam još jednom, bitno je, jako je bitno da sami ili doma ili u školi sjednete i da isprobate te sve nekakve mogućnosti tog našeg Excela, a ne da samo što radimo na satu je jedino što ste provježbali. Excel se ne uči gledajući, Excel se uči vježbajući, tako da ja se nadam da ćete to ozbiljno shvatiti i da će onda ova praktična provjera biti što bezbolnija. Ako vam se sviđa ovakav način ponavljanja gradiva, naravno nije ovo jedini način ponavljanja gradiva i nećemo samo tako ponavljati ovo gradivo, naravno slijedite nekakav like i vidimo se na satu. Bog!